Najjači domaći sirup za suv kašalj. Prijatelji, dobrodošli na kanal Napravi lako, evo kako. Kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Pa da počnemo. Za ovaj sirup bit će nam potrebno 2 kašike meda koje smo prethodno pripremili, đumbir, to je 1 supena kašika, 1 čen bijelog luka, 1 kašika jabukovog sirćeta i 2 kašike vode. Đumbir ogulite i narendajte. Ovo je otprilike količina 1 supene kašike, a zatim đumbir dodajte u med. Miješajte i nastavimo sa pripremom. U nastavku bit će nam potreban 1 čen bijelog luka. Očistite ga, operite i usitnite. Kako bi ga lakše ogulili, možete koristiti nož. Operite ga i usitnite. Neka komadići budu što sitniji. Bijeli luk dodajte med i đumbir. Zatim dodajte 1 supenu kašiku jabukovog sirćeta i 2 kašike vode. Sve dobro promiješajte ili izmućkajte. Uzimajte 3 kašike na dan. Kada potrošite ovu smjesu, napravite novu. Ovo će vam otprilike biti 2 do 3 dana. Osim što liječi suvi kašalj, jača imunitet i pomaže u borbi sa virusima i bakterijama, te će vam pomoći da se što prije riješite prehlade ili gripe.